Evo, hvala vam za poziv i želio bih pozdraviti sve gledatelje TV Laudato i izraziti svoje zadovoljstvo što mogu progovoriti o tako važnoj temi kao što je pomirenje. A vjerujem da vi sami, a i svi naši gledatelji, znaju da je tema pomirenja višeslojna, te ovom prigodom zapravo nije moguće progovoriti o svim njezinim vidicima. Istaknuo bih toga samo dva, po meni, veoma značajna vidika ili pristupa, koja mene osobno trajno motiviraju u pristupu Jasenovcu i drugim mjestima stradanja kod nas. A to je vjernički pristup i racionalni pristup, koji se na svoj način upotpunjuju ili nadopunjuju. Evo, ponajprije kao vjernik, imam argument pred kojim padaju zapravo sva ljudska domišljanja i izbjegavanja da pomirenju u našem kršćanskom nastojanju dadnemo ono mjesto i značenje kojemu po Bogu pripada. Naime, bitna sastavnica kršćanske vjere jest činjenica da je Bog biće pomirenja. Eto, to mene izaziva. Bog je biće pomirenja. To nam svjedoči Sveto pismo i ono nam kaže da je naš ranjeni svijet napose čovjeka pomirio sa sobom na sasvim konkretan način živi Bog. Naime, samoga svoga sina poslao u smrt da ostvari Božje praštanje za zlo i zločine koje čovjek čini i sebe razara. A time si oduzima i dostojanstvo na svoj način pred sadašnjošću i vječnošću, pred samim sobom i drugim stvorenjem, te tako pomiri čovjeka s Bogom i njega sa samim sobom. Uvijek se pitam, da je postojao neki učinkovitiji put odgovora na ljudske zlo i zločine, zacijelo bi ga Bog izabrao. To me duboko uvjerava da niti za nas ljude nema boljeg i uspješnijeg puta od navedenoga Božjega, gdje kajanjem i praštanjem zla trebamo na neki način umrijeti našoj naravnoj sklonosti za osvetom i mržnjom, naravnoj sklonosti da kako zbog ranjenosti zlom, te tim putem pobijediti razdaljine koje među nama uspostavlja zlo, prihvatiti onoga koji nam je nanio zlo, ne gledajući ga polazeći od počinjenog zločina, nego od onoga što on jest u svojoj biti i što nije prestao biti kad je sagriješio. On je stvorenje Božje u svakom slučaju za koje je Bog bio spreman umrijeti u sinu svom Isusu Kristu. Kad god i gdje god se dogodi pomirenje među ljudima, navedenim putem dionici smo božanskog dinamizma, to jest moći njegova duha, koji je veći od zla. Postajemo na svoj način moćni poput Boga samoga, sudionici njegova svijeta i života. Da, uvijek si postavljam pitanje zašto i kako kao vjernik ne poželjeti upravo takvo pomirenje u Isusu Kristu, koji nas je u svojoj smrti na križu zagrlio ljubavlju jačom od smrti i odjenuo u haljinu neraspadljivosti. Oslobodio nas od sudbine razorenosti koju nam dodjeljuje zlo. Zašto ne bismo to prihvatili? Smatram da za kršćanina pred počinjenim zlom nad Hrvatima ili Srbima, na bilo kojem mjestu hrvatskih i srpskih stradanja, u nastojanju da izliječi rane koje su za sobom ostavili zločini, vrijedi isto Božje načelo praštanja i milosrđa, kojim zapravo otvaramo prostore moći duha da pobjedi zlo duha, da ne ostanemo trajnim zarobljenicima nemoći zla. Rekao bih da je zadaća napose vodstva dviju kršćanskih crkava na našim prostorima, katoličke i pravoslavne, da vjerne evanđelju u Božjoj snazi praštanja otvaraju prostore međusobnog prihvaćanja, ne polazeći od počinjenog zla,
na nacionalnoj ili na crkvenoj razini, nego od onoga što je Bog za nas u Isu Hristu s obzirom na zlo ostvario kako bi se slomila njegova moć, te među nama zavladalo još veće povjerenje. I više od toga. Međusobno poštovanje, ljubav koja u drugom prepoznaje brata, sliku Božju. Sliku koju Bog voli unatoč i iznad počinjenog grijeha i zla kao svoje stvorenje, želeći ga uspostaviti u njegovu izvornom stanju kako ga je zamislio pri stvaranju. Evo, to je to polazište koje me uvjerava da za našu crkvu ili za naše crkve, kao i za svakog kršćanina, bilo katolika, bilo pravoslavca, vrijedi snažan poziv apostola Pavla, koji je upotrijebio riječ zaklinjem vas, braćo. Zaklinjem vas, braćo, pomirite se. Pomirite se s Bogom i pomirite se međusobno. Evo, taj navedeni pristup koji pokušavam ukratko oslikati, u Požeškoj biskupiji nastojimo očitovati svake godine u Jasenovcu na dan čišćenja povijesnog pamćenja i spomena mučenika, na koji nas je, kako vam je poznato, potaknuo papa Ivan Pavao II. Utemeljitelj naše biskupije. Evo, to je moj vjernički naglasak, vjernički pristup. Drugi naglasak, s obzirom na pitanje povjerenja koje bi želio spomenuti, jest racionalnost. Naime, svaki čovjek bez razlike svjetlom svoga naravnog razuma može zaključiti kako je zlo iracionalna stvarnost i kako se njegovim prihvaćanjem ne može postići bilo kakav pomak na razini života ili boljitak, recimo bitka, nego se postaje dionikom razorenog postojanja, potonuća u besmisao. Baš tako. Zlo je i više nego iracionalno. Ono je besmisleno. U prirodi i čovjeku, ako samo malo sabrano, racionalno promatramo, otkrivamo njihovu određenu nedovršenost, ali k tome i ranjenost, označenost negativnošću, te se primjerice svaka životinja u šumi napadom brani od napada druge životinje, odnosno uzvraćanjem zla za zlo. Pokatka sve do istrebljenja, o čemu svjedoči na našoj ljudskoj razini krvna osveta koja još uvijek postoji kod nekih skupina ljudi i naroda. Razum nam kaže da se putem zakona odmazde zlo ne svladava, nego zapravo uvećava. To znači, mi smo sve dublje upleteni u mreže zla i sve teže iz njega izlazimo. Ne ostvaruje se stanje dostojanstva ljudi, nego međusobne mržnje i osvete koja traži uvijek način da putem zla postigne svoj cilj, koji je takva pobjeda nad drugim da ga ostavlja u zlu, a ono će prije ili kasnije ponovno provaliti i pretvoriti se u međusobne krvave borbe pokatkad do istrebljenja. Na taj način trajno ostajemo zapravo zarobljenici kruga zla, koje se samo umnaža novim pokušajem da ga zlom riješimo. Evo, zlo je jedan od najtežih misterija našeg ljudskog postojanja. I koliko god je nama ljudima racionalno promatramo jasno da se zlo sa zlim ne da pobijediti, nego dobrim, kako nas je božanskom mudrošću poučio i sam Isus Krist, to zlo se unatoč tome događa. Dakle, baš putem neke iracionalnosti. Začarani krug zla može se razbiti samo ako ga jedna od strana u njemu rastvori svojim praštanjem i otvori izlaz iz njega. To je Bog učinio Isu Kristu. Toga su svjesni i zakonodavci koji po zakonu odmazde predviđaju kaznu za počinjeno zlo, ali uspostavljaju i institut pomilovanja, koji nije ništa drugo nego praštanje koje pomiruje zločinca sa samim sobom i s društvom. Ostaje zato pitanje kako djelovati racionalno usred iracionalnosti zla.
tu u toj situaciji mogu nešto učiniti samo ljudi velika i moćna duha. Pa rekao bih da nije neka sredina ili neka država velika po tome što ima veliki broj kvadratnih kilometara ili ogromnu količinu materijalnih dobara ili vojnu moć ili nešto drugo, nego velika je ona zemlja koja ima ljude moćna duha, osobito ljude sposobne praštati i promicati pomirenje, po kojima biva zlo svladano dobrim, a onda dalje pobjeđuje dobro i po njem ljudsko dostojanstvo. Rekao bih da je zacijelo moguće da tim putem Hrvatska i Srbija, ne miješajući se u politička pitanja, postanu velike zemlje, čak bi rekao vele sile na svjetskoj zemljopisnoj karti, ako krenu tim putem snagom duha, moći, praštanja i milosrđa koje pomiruje ljude, zbližava, uljuđuje društvo, otvara, stvara civilizaciju ljubavi. Uvjeren sam da tome kršćani mogu dati svoj dragocjeni doprinos. Ovih dana, nakon inicijativa hrvatske vlade s obzirom na pitanje pomirenja, upitao sam slavonskog pakraškog episkopa Jovana: Vladiko, hoće li nas politika preteći u onom što od nas očekuje i traži evanđelje kao prvotno naše poslanje? Odgovorio mi je: neće. Dvije crkve, napose Požeška biskupija i Slavonska eparhija, nastojale su, kako je poznato zadnjih godina, zajednički u Jasenovcu, a i na nekim drugim mjestima svjedočiti navedeni evanđeoski put pomirenja, ne upadajući u zamku da će nas faktografska istina o počinjenom zlu osloboditi i pomiriti, nego samo moć duha.